Hrvatski radio, obrazovni program. Historia magistra vitae est. Povijest četvrtkom. Ujutro oko 7 sati i 30 minuta dotadašnji vladar Egipta suočio se s krajem svoje vladavine. Pogledao je kroz veliki prozor svoje palače i ugledao tenkove i topove. Nad palačom letjeli su zrakoplovi egipatskog ratnog zrakoplovstva. Do tog dana vladar Egipta imenovao je i smjenjivao generale i premijere i bio jedan od najmoćnijih vladara u arapskom svijetu. Sada je svemu došao kraj. Više nije mogao izdati zapovjedi niti jednom vodu egipatske vojske. Taj vladar Egipta bio je realist. Znao je da vojska i obavještajne službe više ne slušaju njegove zapovjedi. Spakirao je stvari i pripremio se za odlazak iz prostorija iz kojih je godinama vladao Egiptom. Kada se dogodio ovaj opisani događaj? Godine 2011. Ne, on se dogodio u srpnju 1952. godine, kada su egipatskog kralja Faruka s vlasti izbacili vojni časnici organizirani u organizaciju Slobodni časnici. To nije bio prvi, a sigurno ne i posljednji puta da je promjena vlasti u Egiptu izazvala potrese u svijetu. U današnjoj emisiji Povijest četvrtkom govorit ćemo o promjenama vladara u Egiptu i o tome kako su one utjecale na svijet. Naš sugovornik je profesor dr. Radovan Vukadinović. Kralj Faruk došao je na vlast 1936. godine kada mu je bilo 16 godina. Njegov otac Ahmed Fuad Paša bio je prvi kralj Egipta. Godine 1922. Velika Britanija dala je Egiptu nezavisnost. U travnju 23. donesen je novi ustav napravljen po uzoru na belgijski. Njime su određena kraljeva prava, utemeljen je dvodomni parlament, pravo glasa dano je svim punoljetnim muškarcima. Egipatski ustav bio je iluzija, kao što je iluzija bila i nezavisnost od Velike Britanije. Faruk je, poput svog oca, kralja Fuada I, bio u stalnom sukobu sa strankom Waft. Stranka je tražila ustavnu vlast, građanska prava, egipatski nadzor nad Suetskim kanalom i Sudanom. Na prvim izborima 24. Waft je osvojio 90% glasova i formirao je vladu. Faruk se s Waftom sukobljavao oko imenovanja na važne položaje, oko funkcioniranja države, čak i sukob izbio i oko svečanosti krunjenja. Mladi Faruk je u početku bio dobar vladar. Magazin Time u broju od 4. kolova za 1952. u članku Egipat savršena predstava piše: Visok, zgodan, vitak, kralj Faruk je došao iz škole u Engleskoj, Kraljevske vojne akademije u Woolwichu, kako bi naslijedio svog preminulog oca, punašnog Fuada I. Dopisnik New York Timesa je napisao: Faruk je svojim demokratskim ponašanjem osvojio srca svoga naroda. Faruk neće dugo ostati vitak i brzo će prestati njegovo demokratsko ponašanje. Novinar Martin Meredith u knjizi Sudbina Afrike ovako opisuje Faruka kada mu je bilo 32 godine. Arogantan, tašt i tetošen od rođenja, bio je jedan od najbogatijih ljudi na svijetu, slavan zbog svojih velikih kupovina, golemog apetita i beskrajne procesije ljubavnica. Njegovo bogatstvo uključivalo je posjedovanje najvećeg komada zemlje u Egiptu, 4 palače, 2 jahte, 13 privatnih zrakoplova, 200 automobila i golemu kolekciju pornografskih artefakata. U dobi od 32 godine on je postao nezasitan playboy, gojazan i proćelav, ovisan o potrazi za užicima.
Faruk je nastojao Egipat održati neutralnim u Drugom svjetskom ratu. Većina Egipćana nije odobravala britansku prisutnost u zemlji i nadala se porazu Velike Britanije od nacističke Njemačke. Velika Britanija i nakon nezavisnosti prvo preko svog visokog povjerenika, a onda preko veleposlanika, činila sve kako bi obranila svoje interese u Egiptu. Prije svega komunikacijske linije kroz Suezki kanal i prema Sudanu i Libiji. Kada je početkom 42. feldmaršal Erwin Rommel doveo vojsku sila Osovine do El Alameina, mjesta udaljenog 100 km od Aleksandrije, britanski predstavnici prisilili su kralja da za premijera imenuje čelnika Vavda Mustafu Al-Nahasa. Selma Botman u drugom tomu Cambridgeske povijesti Egipta piše: Kralj i Lampson pregovarali su dva dana, tijekom kojih je kralj Faruk tražio da se umjesto vlade, isključivo sastavljene od Vafdista, imenuje privremena koalicijska vlada pod Al-Nahasom. Zbog uzbune zapadnih saveznika izazvane situacijom u zapadnoj pustinji, Lampson je kralju poslao ultimatum: pristanite na savezničke zahtjeve ili abdicirajte. Kada je Faruk odbio popustiti, Lampson je okružio palaču trupama. Kako nije imao izbora, Faruk je popustio pod britanskim pritiskom. Događaje iz 1942. i ulazak u rat na strani saveznika trajno su naštetili ugledu kako kralja, tako i najmoćnije stranke. Vafd je ispao britanska marioneta, a kralj je izgubio dostojanstvo. Stvari će biti još gore. Faruk, koji je bio inteligentan čovjek i koji je ponekad pokazivao da može dobro vladati, sve se više odavao u žicima i kartanju. U jednoj noći izgubio 120.000 ondašnjih dolara u partiji karata. Njegov režim postao je sve korumpiraniji. Godine 1948. proglašeno je stvaranje države Izrael. Poraz u prvom arapsko-izraelskom ratu dodatno će naštetiti kraljevom prestižu. U siječnju 1952. egipatski komandosi napali su Tal al-Kabir, najveće britansko skladište streljiva i vojne opreme u zoni Suezkog kanala. U bici s britanskim stražarima bilo je poginulih i ranjenih na obje strane. Britanska vojska odgovorila je napadom na policijsku postaju u gradu Ismailiji. Uzrok tim sukobima bilo je Al-Nahasovo suspendiranje anglo-egipatskog sporazuma i sporazuma o kondominiju nad Sudanom. Kada su u Kairo stigle vijesti o napadu na postaju u Ismailiji, glavni grad Egipta je eksplodirao. Selma Botman piše: Kada su vijesti došle do Kaira, izbile su demonstracije i generalni štrajk zatvorio je sve tvornice u zemlji. Studenti sa sveučilišta umarširali su u središte grada i priključili se radnicima koji su došli iz predgrađa. Gomila je potaknuta na pobunu i na kraju je Kairo zapaljen. Stari se poredak urušavao. Kralj Faruk je 17. siječnja otpustio Al-Nahasa i pozvao je Ali Mahira da sastavi vladu. Ovaj se na premijerskom mjestu održao do ožujka 52. Njegov nasljednik, Najib Hilali, bio je premijer do lipnja. Za to vrijeme zemlja je vrila, a kralj je bio na ljetovanju. Martin Meredith piše: Kako bi pobjegao od buke i vreline Kaira, on je zajedno s obitelji otišao u palaču Montazah, smještenu pored mora u Aleksandriji, udaljenu 125 milja od glavnog grada, i tamo je namjeravao ostati cijelog ljeta. Kralj je stalno mijenjao premijere i kabinete, ali Kairo je i dalje bio u stanju vrenja, kotao prepun urota, ubojstava, pobuna i agitacije, u kojemu su se komunisti, nacionalisti, rojalisti i muslimanski ekstremisti natjecali za prevlast. U seoskim područjima izbijali su naleti nasilja, kada su se osiromašeni seljaci počeli buniti protiv zemljoposjednika. Navodno je kralj Faruk jednom izjavio da će za 5 godina na zemlji biti samo 5 kraljeva. Kralj Engleske, kralj Trefa, kralj Karo, kralj Srce i kralj Pik. I bio je u pravu, barem kada je njegovo kraljevanje bilo u pitanju. Vladavini kralja Faruka došao je kraj u srpnju 1952. Martin Meredith piše: Jedne sparne noći u srpnju 1952. kralj Faruk je u svom ljetnom obalnom odmaralištu u Aleksandriji uživao u jednoj od onih svojih uobičajenih kockarskih sjedeljki s bogatim pripadnicima otmjenog društva. Onda je zazvonio telefon i kralj je pozvan da hitno primi taj poziv.
Poziv je došao od premijera Huseina Sirija, koji kralja upozorio da malena skupina časnika u vojsci priprema državni udar. Kada mu je otkriven identitet urotnika, Faruk se nasmijao. Hrpa svodnika, uzvratio je i otišao za kockarski stol. 23. srpnja 1952. skupina časnika koja se krila pod imenom Slobodni časnici izvela je državni udar u Egiptu. Prevratnici su poštedjeli kraljev život. On je 26. srpnja, okružen u palači u Aleksandriji tenkovima i topovima, potpisao dokument o abdikaciji i nakon toga se odjeven u admiralsku odoru ukrcao na svoju jahtu. Pratila ga je obitelj. Sa sobom je uspio ponijeti 66 kovčega punih zlata, nakita i drugih vrijednih stvari. Na prijestolju ga je naslijedio njegov maloljetni sin Fuad II. Ali već sljedeće 53. časnici su odlučili da Egipat postane republika. Promjena vlasti u Egiptu uzbunila je svijet. Nije to bio prvi put da Egipat zaokupio pažnju svijeta. Neće biti i zadnji, govori profesor dr. Radovan Vukadinović. Naravno, riječ je o zemlji koja je po mnogo čemu specifična. Ako uzmemo samo da je riječ o bloku arapskih zemalja koje od Mauritanije do Jemena okupljaju 330 milijuna stanovnika, da je Egipat sa 80 milijuna stanovnika centralna zemlja, da je najveća zemlja, da je zemlja koja u ovim historijskim relacijama, ako gledamo, ima posebno značenje, da je to država koja je imala čitav niz političkih ambicija da bude vođa toga arapskoga svijeta, da je istodobno situirana tako da je to najveći, najvažniji saveznik koji održava ovu takozvanu bliskoistočnu stabilnost, da je to najveći saveznik Amerike u arapskom svijetu, da je to jedna od zemalja koja raspolaže i naftom, prema tome da je isto tako zemlja koja kontrolira Suezki kanal. Prema tome, ako evo sada samo spomenemo ovih nekoliko odrednica, onda je očito da je to zemlja gdje nemir izaziva tako velike probleme i gdje bi praktički bilo jako teško govoriti koja bi to druga zemlja u Africi mogla izazvati toliko pažnje i naravno isto tako izazvati toliko strahova što će biti u budućnosti ako stvari krenu nekim drugim putem. Svibnja 1947. Opća skupština Ujedinjenih naroda glasala je za stvaranje UNSCOP-a, posebnog komiteta za Palestinu. UNSCOP je nakon par mjeseci vijećanja zaključio da je jedino rješenje podjela Palestine na arapski i židovski dio. 29. studenog 1947. Opća skupština odobrila je zaključke posebnog komiteta. Podjela je značila stvaranje židovske države u Palestini. Arapske zemlje, pa tako i Egipat kralja Faruka, nisu to namjeravale dopustiti. Kralj Faruk i njegov ministar vanjskih poslova Ahmed Muhammed Kašaba tvrdili su da je riječ o vjerskom pitanju, borbi između islama i židovstva. 26. travnja 1948. ulema sveučilišta Al-Azhar, najuglednijeg sveučilišta u arapskom svijetu, izjavio je da je oslobođenje Palestine vjerska dužnost svakog muslimana. Arapske zemlje, susjedi Izraela, odlučile su u noći 29. na 30. travnja da se napadne novostvorena država. Egipat je s odlukom pričekao do 12. svibnja. Ali postojao je jedan problem. Povjesničar Benny Morris u knjizi 1948. piše. U siječnju 1948. Britanci koji su pomagali u reorganizaciji egipatske vojske izjavili su: egipatska vojska teško da bi se mogla smatrati pouzdanom napadačkom snagom. Dva mjeseca kasnije egipatsko ministarstvo rata ponudilo je sličnu ocjenu. Nećemo čak ni razmišljati o ulasku u službeni rat. Nismo ludi. Izjavio je jednom novinaru u oči invazije egipatski ministar obrane, general Muhammed Haidar. U svibnju 1948. sve su te ocjene postale nevažne. Vodeći časnici egipatske vojske ovim su riječima ocijenili rat koji se približavao. Parada bez rizika i ulazak u Tel Aviv za 2 tjedna. Rat iz 1948. pretvorit će se za Egipat i ostale arapske države koje su u njemu sudjelovale u katastrofu. Prvi arapsko-izraelski rat završio je potpunim porazom arapskih vojski. U
U svoj toj katastrofi rijetki su uspjeli sačuvati vojničku čast. Jedan od rijetkih bio je egipatski časnik iz 6. pješačkog bataljuna koji je branio arapsko selo Faluđa, udaljeno 30 km sjeveroistočno od Gaze. Mjesecima će izraelske snage opsjedati džep oko Faluđe. Tek mirovnim ugovorom Izraela i Egipta dogovorit će se predaja tog sela i odlazak egipatske vojske. Taj časnik zapamtio je poraz za pregovaračkim stolom. Zapamtio je nespremnost kraljeve vojske i činjenicu da su mu uoči rata dali 1000 egipatskih funti da kupi hranu za svoje vojnike. Benny Morris donosi ove riječi tog časnika u svojoj knjizi 1948. Kupio sam sav sir i masline do kojih sam mogao doći u Gazi. Srce me je boljelo na pomisao na vojnika koji treba svojim tijelom napasti utvrđeni položaj, a onda sjediti u rupi i poput miša grickati komad sira. Moje srce jecalo svakim otkucajem. To nije rat. Ime tog časnika je Gamal Abdel Nasser. Godine 1952. slobodne časnike, one koje je Faruk nazvao hrpom svodnika, vodit će general Muhammed Nagib. Ali među 90 časnika urotnika, Nasser je bio najvažnija figura. U proljeće 54. on će na čelu Egipta zamijeniti Nagiba. Neće proći puno vremena i taj dotada nepoznati časnik preokrenut će svijet na glavačke. Da li su neki časnici bili stvarno svodnici? Vjerojatno jesu. Prema tome i kralj je bio donekle u pravu, međutim nije bio u pravu kad je ocjenjivao dalekosežnost čitave akcije. Očito je akcija imala mnogo dublje korijene. Mislim da je jedan dio njih razumio težnje Egipćana u tome trenutku, da su vidjeli da je stvarno ta kraljevina već završila svoju ulogu, da nema mogućnosti da se ide naprijed, da se htjelo naravno stvoriti jedan Egipat koji će biti moderniji, koji će biti civiliziraniji, koji će odgovarati nekako pretpostavkama koje su časnici imali pred očima. To je, mislim, ono što ih je rukovodilo, a sve ostalo će doći kasnije. Sve te njihove, da tako kažemo, i nacionalne, pa jednim dijelom i islamističke, pa s druge strane u ono vrijeme, ako hoćete, i donekle pomalo neke socijalističke ideje, one su bile sublimirane u onome što je Nasser postavio kao svoju politiku i upravo izgradnja toga novoga za ono vrijeme izrazito modernog političkog koncepta u Egiptu. U siječnju 56. Nasser je najavio donošenje ustava prema kojem će Egipat postati socijalistička arapska država s jednostranačkim političkim sustavom i s islamom kao službenom vjerom. U lipnju 56. 99,948% Egipćana s pravom glasa glasalo je za Nassera na predsjedničkim izborima. On je bio jedini kandidat. Ustav je odobrilo 99,8% glasača. Godine 54. na skupu u Aleksandriji jedan je fanatik pokušao ubiti Nassera. Pod mučenjem atentator je priznao da je to učinio po nalogu muslimanskog bratstva. Nasser je onda udario na tu organizaciju. Zabranjene su i sve ostale političke stranke i skupine. Vojna vlada pokrenula je poljoprivrednu reformu, podijelila je zemlju seljacima, pokrenula je industrijalizaciju zemlje. Ključni projekt kako za poljoprivrednu reformu, tako i za industrijalizaciju, bila je ogromna brana u Asuanu. U početku se činilo da će taj projekt imati potporu Velike Britanije i Sjedinjenih Američkih Država. Ta brana dovešće do velike krize. Martin Meredith piše. Slijed događaja koji je vodio do rata počeo je u ožujku 1953. kada su izraelske snage pokrenule iznenadni napad na 3 egipatska vojna tabora u pojasu Gaze. Od tog trenutka njegov je prioritet bio ponovno naoružanje slabo opremljene egipatske vojske. Oružje je trebalo nabaviti iz bilo kojeg izvora. Kada je Zapad odbio njegov zahtjev za oružjem, Nasser je prišao Sovjetskom savezu i potpisao sporazum o kupnji lovaca, bombardera i tenkova u zamjenu za egipatski pamuk. Vijesti o potpisivanju tog sporazuma šokirale su zapadne zemlje. U srpnju 56. Sjedinjene Države povukle su svoju ponudu za financiranje Asuanske brane. Odluci se pridružila Velika Britanija. Nasserov odgovor od 26. srpnja 1956. zaprepastio je svijet. Čak su i njegovi ministri, kojima je odluku priopćio nekoliko sati prije govora, bili smeteni. Obraćajući se gomili okupljenoj na glavnom trgu u Aleksandriji,
Nasser je objavio nacionalizaciju tvrtke Suezki kanal. U Egiptu registrirane tvrtke koji su posjedovali britanski i francuski dioničari i koja je od 1866. upravljala kanalom. Kanal koji je povezivao Europu s naftnim poljima Srednjeg istoka i Azijom bio je najvažniji pomorski put koji je godišnje koristilo 12.000 brodova iz 45 zemalja svijeta. On je bio glavna arterija Europe. Danas, u ime naroda, ja preuzimam tvrtku, objavio je Nasser. Večeras, našim egipatskim kanalom upravljat će Egipćan. Egipćan. Da, izgleda da je Nasser, recimo tako, jako dobro ocijenio međunarodnu situaciju. On je ocijenio jedan trenutak u međunarodnim odnosima, odnos između istoka i zapada, već je imao recimo neke prijatelje nakon Bandunga u pokretu neangažiranih, tada se govorilo, odnosno nesvrstanih kasnije. Dakle, stvorio je određenu poziciju i mislio je da je nastupio jedan trenutak kada može iskoračiti, kada može preuzeti taj kanal. To je vrijeme inače jednoga, da tako kažemo, oduševljenja antikolonijalnog. Afrika se budi, azijske zemlje se bude, dakle, jedan pokret koji sazrijeva, koji još nije dosegao svoj vrhunac, ali koji je upravo tu naznačen, i Nasser ispravno ocjenjuje da se toga trenutka može krenuti i da će moći računati na pomoć Sovjetskog saveza koji se sada tu počinje ubacivati kao saveznik. Gamal Abdel Nasser nije s vremenom preuzeo život prijašnjih egipatskih vladara. Živio je s obitelji u kući u Manšijed El Bakriju, dijelu Kaira gdje živi srednja klasa. Kuću je kupio dok je bio mladi pukovnik. Kad god je mogao, dolazio je kući kako bi ručao sa suprugom Tahijom i petero djece. Obožavao je čitati novine, gledati filmove, imao je zbirku 250 kravata i veliki broj fotoaparata. Neke njegove reforme dale su rezultate. 50. godine industrija u nacionalnom proizvodu Egipta sudjelovala s 10%. 20 godina kasnije taj je udio udvostručen. U vanjskoj politici Nasser, vođa arapskog svijeta, imao je velike planove. Većina tih planova je propala, Martin Meredith piše. Sve njegove panarapske ambicije, njegove nade za arapsku socijalističku revoluciju propale su. Spajanje sa Sirijom u Ujedinjenu Arapsku Republiku, koje je on pripremio, završilo je u ogorčenju i međusobnom optuživanju. 3,5 godine beskrajnih problema, kako ga je jednom opisao. Poslao je vojnu ekspediciju kako bi riješio građanski rat u Jemenu, ali njegova intervencija rezultirala je pustolovinom koja je skupo koštala Egipat i tamo na 5 godina prikovala trećinu egipatske vojske. Stalno se svađao s ostalim arapskim vladama, povlačio se sve više i više u izolaciju. Najveći poraz Nasser je doživio u 6 dana lipnja 1967. godine. Već je kralj Faruk preuzeo na sebe zadatak uništenja Izraela i povratak raseljenih Palestinaca. Nasser je samo pojačao pomoć Palestincima i poticao je upade palestinskih fedajina u Izrael. Godine 67. taj sukob kulminirao 600-dnevnim ratom u kojem je izraelska vojska porazila egipatsku, jordansku i sirijsku vojsku. Egipat je ostao bez pojasa Gaze i Sinaja. Izraelska vojska došla je na desnu obalu Suezskog kanala. Nakon tog poraza, Nasser se opisao kao čovjek koji hoda po pustinji okružen kovitlajućim pijeskom. I on ne zna hoće li ga taj pijesak progutati ili će naći pravi put. 600-dnevni rat je možda početak pada Nasserove popularnosti u Egiptu, koja možda neće toliko biti važna koliko će se pokazati da on ipak nije tako veliki lider nekih međunarodnih razmjera. Pokazat će se da je on jedan vođa koji je pokušao iskoristiti snagu svoje zemlje, međutim da ta snaga nije tolika, da se Izrael može suprotstaviti, da može čak se uspješno nositi, pa ako hoćete i pobjeđivati. I to je zapravo sve pokazalo da je Nasser nekako na izmaku svojih političko-strategijskih mogućnosti. On nikada u Egiptu nije bio osramoćen, nije bio smatran kao krivac za neuspjeh, ali mislim njegova popularnost je opala, on više nije bio ona osoba u koju se toliko vjerovalo i za koju se mislilo da je svemoguća i da može rješavati sve probleme. Gamal
Gamal Abdel Nasser umro je 28. rujna 1970. godine. Bilo je sumu 52 godine i na njegov sprovod došlo je 4 milijuna ljudi. Naslijedio ga je njegov potpredsjednik, također general Anwar el-Sadat. On je bio seljačkog podrijetla i znao se odjevati u seljačku odjeću kako bi pokazao svoju pripadnost selu. Majka mu je bila kćer oslobođenog sudanskog roba, zato je imao tamnu boju kože. Savjetnik za nacionalnu sigurnost američkog predsjednika Richarda Nixona, Henry Kissinger, izjavio je da je Sadat u početku njihovog poznanstva ličio na osobu koja je tek sišla s pozornice na kojoj se prikazivala opera Aida. Sadat je pored seljačke odjeće volio i skupocjena talijanska odjela i vojne odore koje su bile prepune odlikovanja. Kao svoje političke idole navodio je Mahatmu Gandija, Kemala Pašu Ataturka, ali i Adolfa Hitlera. Kissinger je u svojim memoarima napisao da nitko nije očekivao da će Sadat ostati na položaju predsjednika, da je on prijelazna figura. Ali on će ostati predsjednik Egipta sve do 1981. Iznenadit će svijet nizom poteza. Jedan od njih bio je prekid odnosa sa Sovjetskim savezom i protjerivanje 13.000 sovjetskih savjetnika. To je veliki jedan zaokret, to je nešto što bi recimo mogli usporediti sa onim što je Nasser učinio, koji je preuzeo vlast od kralja Faruka. Međutim, ovo je možda jedan veći strategijski zaokret u pravcu novog saveznika. Zanimljivo je jedno mišljenje nekih Sovjeta koji su upravo u to vrijeme bili ogorčeni već naznakama ponašanja Sadata, koji su rekli da se Egipat za vrijeme Sadata počinje ponašati kao nevjerna ljubavnica. Dakle, nešto što je moglo biti najgore, jer supruga može biti nevjerna, ali kad je ljubavnica nevjerna, onda je to zapravo za sovjetske generale koji su to skovali bilo najgore što se moglo zamisliti. I upravo je Sadat bio taj koji je u početku još održavao veze sa Sovjetskim savezom, međutim nastojao ih je reducirati. S druge strane, tražio je priključak na Ameriku, na Washington. On je došao do zaključka da Sovjetski savez zapravo koristi Egipat. Počeo je to javno govoriti, da je to naprosto jedna situacija koja odgovara Sovjetskom savezu zbog bipolarnih odnosa i tako dalje. Međutim, da Sovjetski savez nikada neće dugoročnije biti angažiran, da će napustiti Egipat prvom prilikom kada se otvori politika detanta više prema Americi i da zbog toga se treba okrenuti pravome, velikome akteru, a to su Sjedinjene Američke Države, koje naravno imaju utjecaj i na Izrael, prema tome preko kojih se može onda doći do nekoga mira. Nakon toga počinje proces ukidanja povlastica sovjetskim instruktorima, zatim se ukidaju baze na području Egipta, smanjuju se vojne narudžbe i Sovjetskog saveza i istočnog bloka i samim tim je već jasno da se Sadat počinje definitivno opredjeljivati za Ameriku. Šestog listopada 1973. na židovski praznik Jom Kipur, Egipat je napao položaj izraelskih obrambenih snaga na Suezkom kanalu, takozvanu Bar-Lev liniju. Na Golanskoj visoravni napala je Sirija. Na Sinaju napad je počeo topničkom vatrom u kojoj je ispaljeno 10.000 granata. Egipatski inženjerci i komandosi forsirali su kanal i uspostavili mostobrane. Nakon toga egipatska vojska krenula je u savladavanje najveće prepreke, velikog pješčanog nasipa kojeg je izraelska vojska podigla na istočnoj obali kanala. Bio je to nasip od pijeska, ali njega je bilo teško probiti. Egipatska inženjerija eksperimentirala je s raznim eksplozivima i nije dobila dobre rezultate. Onda se jedan mladi časnik sjetio da su za vrijeme gradnje brane u Asuanu korišteni veliki vodeni topovi kako bi se probile pješčane dine. Predložio je da se kupe lake vodene pumpe koje bi na čamcima prešle preko kanala i vodenim mlazom probile nasip. Plan je prihvaćen. Izraelske obavještajne službe primijetile su da Egipat u Saveznoj Republici Njemačkoj i Velikoj Britaniji kupuje na stotine vodenih pumpi i znale su za plan da se one iskoriste za proboj nasipa. Ali to je odbačeno kao neizvedivo. 6. listopada vodene pumpe pokazat će svoju vrijednost. Abraham Rabinović u knjizi Jom Kipurski rat piše. 6. listopada u 17.30 12. i zadnji val prvih navalnih snaga prešao je kanal.
Broj egipatskih vojnika na Sinajskoj strani popeo se na 32 tisuće. Mostobrani su sada bili skoro 4 kilometra duboki. Izraelci su još uvijek bili u šoku i sve se to događalo, a da niti jedan egipatski tenk nije prešao preko kanala. S dolaskom sumraka, deseci egipatskih helikoptera krenuli su prema Sinaju. Mnogo od njih će srušiti izraelski zrakoplovi i vatra sa zemlje, ali oni će iza izraelskih crta dopremiti na stotine komandosa. U 18.30 mlazevi iz vodenih pumpi napravili su prolaz u nasipu. U sljedeća dva sata na taj način otvoreno 60 prolaza. Prvi most napravljen u 20.30, 6,5 sati nakon početka napada. Dva sata kasnije postavljeni su svi mostovi, njih 8 velikih preko kojih su mogli prelaziti tenkovi i 4 malena preko kojih su prelazila laka vozila i pješaci. Tako je otvoren put preko kanala i egipatski oklop počeo prodirati na Sinaj. Abraham Rabinović piše da od vremena piramida nije Egipat izveo jedan tako dobro planiran i briljantno izveden pothvat. Egipat i Sirija neće pobijediti u tom ratu, ali sada će biti jedini arapski vođa koji je od Izraela oružjem oteo dio zemlje koja je osvojila izraelska vojska. Taj rat sjajan dokaz koliko Egipat može biti važan u međunarodnim odnosima. Zbog tog rata, supersile su povećale stupanj pripravnosti strateških nuklearnih snaga, a cijena nafte je u nekoliko mjeseci skočila 4 puta. Jom Kipur kao nešto što je Sadat, kako je jednom prilikom rekao, isplanirao nakon preciznoga i dugotrajnoga razmišljanja i dogovora sa svojim generalima, vjerujući da bi u tome ratu mogao pobijediti, da bi Sovjetski savez se još mogao iskoristiti. Naime, Sovjetski savez, bez obzira na zahlađenje, bez obzira na sve što se događalo, nije mogao odjednom napustiti Egipat. U Moskvi su vjerovali da je to jedan rat gdje zapravo Egipat može otići naprijed, da će to biti jedan ratni sukob koji se sada postavio na nivo visoke vojne tehnologije. I da upravo u tome ratu se može ne samo isprobati jedan dio toga naoružanja i vidjeti odnos sa Amerikom, ali da se s druge strane može stvoriti takva situacija da Egipat postane daleko više vezan u Sovjetski savez, njegove isporuke naoružanja, pa naravno u krajnjoj liniji i političko-diplomatsku pomoć. I to je onda zapravo utjecalo na Sovjete da se angažiraju, da pomognu Sadatu, da se nekako izbori i da se te pobjede koje su bile u početku rata, da nekako se proglase kao jedan uspjeh i da se onda tvrdi kako je Egipat uspio nešto učiniti. Međutim, s druge strane, za Sadata je to bio jedan početak novoga razmišljanja. On je vidio da se stvara jedna nova situacija, nisu mu više bili toliko potrebni niti Sovjeti, niti arapski saveznici, ubrzo će doći do raskola sa njima. Otvara se jedna mogućnost za novo povezivanje sa Amerikom, za povezivanje ovoga puta ne samo na nekim diplomatsko-političkim kanalima, nego za povezivanje u vojnome pogledu. Amerika stupa na scenu, Amerika dolazi u Egipat i to na otvorena vrata. I s druge strane, Sadat onda završava suradnju, prekida onaj ugovor o suradnji i uzajamnoj pomoći sa Sovjetskim savezom i samim tim je onda jasno opredjeljenje kuda Egipat ide. Kad je došao na vlast, Sadat je bio u sjeni svog prethodnika. 15. svibnja 1971. Sadat je pokrenuo takozvanu korektivnu revoluciju. U njoj su stradali mnogi najbliži Naserovi suradnici. Kasnije će proklamirati politiku otvorenih vrata, koju je Egipat trebala dovesti strane ulagače. Zemlje će protjerati Sovjete i otvoriti Egipat prema zapadu, posebno prema Sjedinjenim Američkim Državama. Tu nije bio kraj Sadatovim iznenađujućim potezima. 19. studenog 1977. Sadat je postao prvi arapski vođa koji je posjetio Izrael i govorio u Knesetu u Jeruzalemu. 26. ožujka 1979. Anwar el-Sadat i izraelski premijer Menahem Begin su u Washingtonu potpisali sporazum dogovoren u odmaralištu američkih predsjednika Camp Davidu. Tim je sporazumom okončan 30 godina dug rat između Egipta i Izraela. Izrael je Egiptu vratio Sinaj, Egipat je priznao Izraelu pravo na postojanje. Postoji jedna interpretacija koja otprilike kaže da su Izrael i Egipat u isto vrijeme shvatili da
glavnina međunarodnih odnosa ide nekim novim pravcem. To je vrijeme razvijenoga detanta, to su američko-sovjetski dogovori o kontroli naoružanja, to je priprema Helsinške konferencije o europskoj sigurnosti i suradnji i naprosto u jednome strahu da se ne nađu u sjeni, da se ne nađu na neki način ispušteni i da ne bi bili nevažni, oni smatraju da je onda bolje ići na rješavanje toga problema upravo tada i da je od egipatsko-izraelskih odnosa zapravo bitno kako će se onda profilirati i drugi odnosi u tome dijelu Afrike. Mislim da je to jedna interpretacija koja zapravo ima smisla i koja pokazuje da su na obje strane došli otprilike do istoga shvaćanja. Zbog toga se u Camp Davidu relativno brzo moglo prići nekome sporazumu, moglo se potpisati taj ugovor koji će naravno biti poslije kritiziran s raznih strana, ali ovoga trenutka on je značio uspostavu mira, on je značio naznaku ovoga postupnog povlačenja Izraelaca sa Sinaja, rješavanje donekle pitanja Gaze, rješavanje donekle pitanja Palestinaca i to je dakle bio jedan početak koji je otvorio mogućnost za ove, da tako kažemo, normalne ili stabilne odnose između Izraela i Egipta. U siječnju 77. u Egiptu su izbili takozvani neredi zbog kruha. Ekonomska situacija bila je teška, politika liberalizacije cijena povećala je cijene osnovnih životnih potrepština. Tijekom nereda islamisti su napali takozvanu ulicu piramida u Kairu i poharali tamošnje disko klubove. U nemirima je ubijeno 79 osoba, 1000 je ranjeno, u zatvoru je završilo njih 1250. Početkom 80. ekonomska situacija nije bila ništa bolja. Povećavale su se klasne razlike, islamisti su bili sve glasniji u protivljenju mirovnom sporazumu s Izraelom. Kritičari su počeli Sadata nazivati faraonom. On je u rujnu 81. dao uhititi 1500 uglednih Egipćana, pravnika, liječnika, novinara, sveučilišnih profesora, političkih protivnika, islamista. Sadat je uhićenja objasnio potrebom da se spriječi politička i vjerska pobuna. Martin Meredith piše. 6. listopada 1981. dok je sa stolice nalik na prijestolje nadgledao vojnu paradu, ubili su ga vojnici pripadnici Džamat al-Džihada. Dok je Sadat klonuo na tlo, njihov vođa, 24-godišnji poručnik, uzviknuo je: "Ja sam Halid Islambuli, ja sam ubio faraona i ne bojim se smrti." U suđenju koje je oslijedilo, 24 muškarca su osuđena za sudjelovanje u pripremanju i izvođenju Sadatova ubojstva. Među njima je bio i al-Džihadov glavni ideolog Muhammed al-Farag, autor traktata naslovljenog Zaboravljene obveze, u kojem je tvrdio da je džihad šesti stup islama i da je oružana borba i pobuna imperativ za sve istinske muslimane kako bi se ispravila zla dekadentnog društva. Sadata je na mjestu predsjednika Egipta naslijedio njegov potpredsjednik, general zrakoplovstva Hosni Mubarak. On se istaknuo u Jomkipurskom ratu. Riječ je prije svega bila o državniku koji je samostalno djelovao, koji je izvršio tako veliki zaokret, koji se okrenio prema tome glavnome neprijatelju arapskog svijeta, Izraelu, i koji je prihvatio američku politiku i Ameriku kao svoju zaštitnicu. Dakle, sve što je bilo je učinjeno protiv onoga što su, recimo, zagovarale neke muslimanske snage ili, recimo, čak snage koje bi htjele neki jači arapski identiteti koje nisu možda promuslimanske, nego su, recimo, više svjetovnog karaktera. Dakle, i na jednoj i na drugoj strani imali ste otpor, imali ste zemlje koje su pokazale da preziru ono što je Egipat učinio, da više nema ni govora o nekome arapskome jedinstvu, da sve one priče o tome da će doći do nekoga saveza, povezivanja i tako dalje padaju u vodu i da je Egipat sada zemlja koja ide samostalno, koja je riješila problem sa svojim neprijateljem Izraelom i koja je dobila novoga saveznika. To je naravno moralo izazvati revolt. To je, kao što kažete, jedno upozorenje državnicima u tome dijelu svijeta dokle mogu ići, gdje se očekuje da je ona granica koju ne bi nikako smjeli preći. To je sad platio glavom. Godine 1928. Hasan al-Banna
osnovao je muslimansko bratstvo. Na početku bratstvo je bilo pokret islamske obnove, ali brzo zauzelo neprijateljski stav prema sekularnim strankama i svim institucijama koje su nastale po uzoru na europske, poput vlade, ministarstava, zapadnjačkog školskog sustava. Bratstvo je pod Albanom imalo jednostavnu poruku. Treba se boriti kako bi se iz Egipta protjerali strani osvajači i njihova kultura i kako bi se obranio i poštovao islam. I kralj Faruk i vojna vlada pod Naserom smatrali su bratstvo opasnom organizacijom. Ključni ideolog bratstva bio je Said Kutb, kojeg je Naser dao pogubiti u zatvoru 66. Prije toga u nekoliko navrata nudio mu je mjesta ministra obrazovanja i direktora Radio Kaira. Kutb je u svojem dijelu Znakovi pored puta ili miljokazi dao nacrt društva za kojeg se bratstvo borilo. Lawrence Wright u knjizi Al-Qaida i put prema 11.9. piše: Čovječanstvo je danas na rubu ponora, Kutb tvrdi na početku dijela. Čovječanstvu prijete ne samo nuklearno uništenje, već i nedostatak vrijednosti. Zapad je izgubio svoju vitalnost, marksizam nije uspio. U ovom ključnom, izbunjujućem, odlučnom trenutku došlo je vrijeme za islam i za muslimansku zajednicu. Ali prije nego što islam može preuzeti vodstvo, moramo se sami obnoviti. Kutb dijeli svijet u dva tabora, islam i džahiliju, razdoblje neznanja i barbarstva, koje je postojalo prije božanske poruke proroka Muhameda. Kutb koristi taj pojam kako bi obuhvatio cijeli moderni život, ponašanje, moral, umjetnost, književnost, zakone, čak i za većinu onoga što je dotad prolazilo za islamsku kulturu. On nije protivnik moderne tehnologije, već obožavanja znanosti, za koju vjeruje da je otuđila čovječanstvo od prirodne harmonije sa stvaranjem. Samo potpuno odbacivanje racionalizma i zapadnih vrijednosti nudi tanku nadu u otkupljenje islama. Izbor je sljedeći: čisti, izvorni islam ili kraj čovječanstva. Od nastanka pa do danas muslimansko bratstvo više je vremena provelo u ilegali nego u neometanom radu. Bratstvo su neprijateljem smatrali i kralj Faruk i svi generali koji su naslijedili Nasera na mjestu predsjednika. Ali bratstvo je sve to uspjelo preživjeti i dan danas je važan čimbenik u Egiptu. Ja bih rekao da ovoga trenutka mi zapravo nemamo nekoga pravoga uvida u sve te poveznice. Možemo reći jednu stvar, da mislim da je u Egiptu, u sve ovo što se događa, da je Egipat u potrazi za svojim identitetom, jednim novim identitetom, pravim egipatskim identitetom, koji neće biti možda kopija ovoga iranskoga muslimanskoga modela, neće biti naravno više niti ovaj podređeni egipatski model Sjedinjenim Američkim Državama, nego jedno traženje nečega novoga što bi mogla biti neka kombinacija svjetovnoga muslimanskoga utjecaja. Ali u svakom slučaju ne treba zaboraviti da baš ako i govorimo o tim utjecajima, ako govorimo o potrebi traganja za nekim identitetom, da u tim terorističkim aktivnostima i raznim ćelijama imamo dosta Egipćana, da je na kraju krajeva drugi čovjek Al-Kaide iz Egipta, da su neki glavni fajteri koji su bili također bili Egipćani. Možda ovoga trenutka oni igraju jednu dosta pasivnu ulogu i ne žele se eksponirati. Možda smatraju da još uvijek nije situacija jasna i da oni sami ne znaju koliko oni podrške mogu dobiti, koliko oni stvarno imaju simpatizera koji bi ih podržali, ali je očito da su prisutni, očito je da su tu i da su možda najspremniji da je, ako se otvori mogućnost za ulazak u vlast ili prihvaćanje vlasti, da su onda upravo oni ti koji će je i uzeti. Kada je naslijedio Sadata, Mubarak je potvrdio svoju privrženost sporazumu u Camp Davidu. Sa Sjedinjenim Državama održavao je sjajne odnose. Super sila je uzvraćala izdašnom, prije svega vojnom pomoći.
Mubarak je vodio arapske države u prvoj koaliciji protiv Sadama Huseina. Godine 1993. odigrao je ključnu ulogu u postizanju sporazuma između Izraela i Palestinske oslobodilačke organizacije. Preživio je dva pokušaja atentata, godine 1997. pokrenuo je obračun s radikalnim islamističkim skupinama. S druge strane, Egipat je postajao sve korumpiranija država. Ekonomska situacija bila je sve gora i gora. U 20. stoljeću samo su kralj Fuad I i Gamal Abdel Nasser umrli prirodnom smrću dok su još držali vlast. Kralj Faruk umro je u izgnanstvu, predsjednika Sadata ubili su radikali. Tko zna što će se dogoditi s Mubarakom i kako će završiti još jedan revolt u Egiptu koji je po tko zna koji put potresao svijet, govori profesor doktor Radovan Vukadinović. Ja mislim da uopće govoriti o demokraciji i da je to tamo nešto sasvim drugo. Naravno, vi možete reći da postoji sve obrazovaniji i obrazovaniji sloj stanovništva, da zahvaljujući internetu, Twitteru, vezama, putovanjima, edukaciji u inozemstvu, da imate jedan sloj ljudi koji znaju što to je. Ali mislim da je to još uvijek nešto što je za tu masu prilično udaljeno i da ne predstavlja neku posebnu vrijednost. Mislim da je izgradnja demokracija u tom dijelu svijeta nešto što će trajati, što bi trebalo vrijeme donijeti i što je onda vezano uz neki identitet koji treba stvoriti. To zemlja koja ima 80 milijuna stanovnika ne može biti u obliku neke amorfne mase. To ne može biti nešto gdje vi donosite neku ideologiju, da li sa istoka ili sa zapada. Mora se stvoriti nešto što će biti specifično, što je egipatsko. Manje zemlje mogu biti podložne takvim skretanjima, ali zemlja sa 80 milijuna je ipak nešto drugo. I mislim da Egipat zbog svoje povijesti, zbog svoga utjecaja, zbog onoga mjesta koje je imao u međunarodnim odnosima, mora izgraditi jedan nacionalni identitet i nakon toga onda i svoj tip